28. studenog 2022. godine vjelica Luz de Maria de Bonilla primila je poruku od svetog Mihaela Arkanđela: Djeco našega kralja i gospodina Isusa Krista, ispunite se blagoslovom presvetog trojstva i naše kraljice i majke. Posla sam od presvetog trojstva. Dolazi vas podsjetiti na dužnosti svakog od vas, da živite u miru, na dužnost da u sebi nosite božansko svjetlo i da budete svjetlo svoje braći i sestrama. Narode našega kralja gospodina Isusa Krista, kraljeva djeca moraju se pripremiti za proživljavanje dočašća, pokajanjem za počinjenje grijehe, uz očuvanje vjere, nade i ljubavi. Naš kralj gospodin Isus Krist je svjetlo svijeta i njegovo svjetlo će gorjeti zauvijek. Vi se i dalje držite materijalnih stvari, nesvjesni da će ono što je materijalno uskoro biti uspomena zbog nametanja onoga što će se zvati nova valuta. Reakcija čovječanstva bit će plakanje zbog gubitka kontrole nad materijalnim stvarima. Ljudska rasa biti će pokorena. Kad vidim progonsku usred čovječanstva, vidim mržnju čovječanstva prema samom sebi, u dopuštanju na nastavi živjeti u tami. Vrijeme je da odbacite razvrat i prihvatite da budete sve bliže presvetom trojstvu. Ne smiješ čekati, obrati se. Hitno je da djeca našega kralja Isusa Krista krenu putem obraćenja i ojačaju se u vjeru. Krenu živjeti vjeru. Ovom generacijom dominira zemaljska moć. Zli je krenuo da uništi obitelji, da natjera ljudsku rasu da prezire našu kraljicu i majku. Ova generacija u velikoj opasnosti od velikih vulkana diljem svijeta koji se bude jedan za drugim. Povećavaj svoju vjeru, nadu, ljubav. Budi ljubav i dobit ćeš i sve druge stvari. Čovječanstvo se pročišćava. Potrebno je kroz pročišćenje da božanska ljubav zavlada u svakom srcu. Blagoslijedam te sa svojim visoko podignutim mačem. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni u ovo vjerovati. Ali evo u ovoj poruci vidimo da nas Mihael Arkanđel poziva da ostanemo ljubav, te da je dijelimo s drugima, s braćom i sestrama. Ljubav nam je potrebna da dajemo plodove. Pozvani smo da živimo sveto, da odbacimo razvrat, živimo u obraćenju svaki dan iznova, donoseći odluku živjeti Božju volju. Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gor Gospe prati do vijeka. Amen. It's not the hardest thing to do.